Pobačaj nasilno zaustavlja začeti život djeteta, nedužnog i bez mogućnosti da se bori. Ali pobačaj ostavlja i posljedice u majci, samo se o tome ne govori. I očeve boli, ali i oni to najčešće prešute. Ipak s vremenom rane progovaraju. Ima li netko tko će ih izliječiti? Program Oprostom oslobođene ohrabrenje je mnogima s porukom: milosrdni Bog nikoga ne zaboravlja. Jedino On može iscijeliti što je ranjeno i skriveno u tami. Gledajte svjedočanstva u subotu u 16 sati.